Evo vidiš, prijateljice moja, dečki rade, pomažu hrvatskom branitelju, ratnom vojnom invalidu Ivanu Penteku, Mokrice 13, Gornje Mokrice 13. Evo vidiš ti gdje naši branitelji žive i invalidi Domovinskog rata. Znači, zbog čega ja prozivam one udruge koje ne vode računa o svojim prijateljima. Bog cure. Da se ti ne znaš ni pozdrav, sram te bilo, jel? Ajde, bacaj to van, sve šta ne treba. Dora, nisam te kaj to bacila. Evo viš, cure su ovdje. To su sve iz Caritasa. Naše prijateljice od inicijative branitelja. Evo, možete proći. Ima svega, ne možeš ni proći. Evo vidiš, kupatilo. Evo i naše časne. Evo. Pogledaj, prijateljice moja, zašto postoje udruge branitelja i ratni vojni invalida. Da, svoje branitelje, prijatelje su nakon čitao sveg tog vremena zaboravili i da ih ne posjećuju. Sramotno, ovdje nije krivo Ministarstvo branitelja, ovdje su krivi oni koji bi trebali njima javiti uvjete, a to su te udruge braniteljske koje bi trebale javiti. Evo ovdje smo mi u dogovoru sa časnom Smiljom iz Caritasa dogovorili, oni rade, a mi smo evo dovezli jedan tepison da ljudi mogu danas sutra si raširiti ovdje. Evo, lijep pozdrav, prijateljice.